Nakon što je dala otkaz kao čuvarica u zatvoru, Anne-Marie Fayola odlučila je ostvariti svoj san. Još kao tinejdžerica izrađivala je sapune za obitelj i prijatelje, pa je pokrenula vlastitu online kompaniju. Sve proizvode izrađivala je u vlastitoj dnevnoj sobi, a nakon početnog neuspjeha upornost se isplatila. Danas njezina kompanija nudi preko 2000 različitih artikala, a zarađuje oko 5 milijuna dolara godišnje. Nakon neuspjele potrage za poslom, u vlastitu se poduzetničku avanturu upustila i naša sljedeća sugovornica. S magisterijem iz ekonomije, završenim specijalističkim studijem i znanjem stranih jezika, u idealnom bi svijetu Ivančica Pavešić-Šurić bez problema pronašla posao. No, nažalost, kriza je napravila svoje, a nakon višegodišnjeg čekanja, ova je mlada poduzetnica odlučila uzeti stvari u svoje ruke i otvoriti obrt. Ljudi bi trebali prepoznati tu kvalitetu i znaju, jer se ne radi o industrijskom proizvodu, nego znači o platnu i materijalu koje je napravljeno na tkalačkom stanu i gdje vrijedne ruke to zaista rade. Iako su je na početku mnogi odgovarali od samostalnog poduzetničkog pothvata, Ivančica je ipak uspjela dokazati kako se upornost isplati. Njezina galerija u Koprivnici možda nije velika, no dom je kulturnom nasljeđu koje itekako vrijedi očuvati. Novi zakon o fiskalizaciji za vaš posao znači da morate imati stalni pristup internetu. Hrvatski Telekom kreirao je najbolje ponude na tržištu, usmjerene na potrebe obrta te malog i srednjeg poduzetništva. Hrvatski Telekom nudi cjelovito rješenje obveznicima fiskalizacije, što znači stalnu vezu prema serverima porezne uprave, blagajnički hardware, blagajnički softver, podrške i održavanje svega toga u cijeloj Hrvatskoj 24/7. Znate li da lokali koji svojim gostima pružaju besplatno surfanje i gledanje utakmica na Max TV-u osiguravaju i veće zarade? Hrvatski Telekom posebnu pažnju posvećuje ugostiteljima i njihovim gostima. U više od 1200 kafića diljem Hrvatske omogućili smo besplatno surfanje za sve goste putem hotspot usluge, a uz Max TV nogometne utakmice i brojne sportske sadržaje omogućavamo dodatnu zabavu za sve posjetitelje ovih lokala. Fiskalizacija zahtjeva stalan pristup internetu. Osigurajte ga na vrijeme. Više informacija o ponudi potražite na web stranicama Hrvatskog Telekoma. Vaša poduzetnička priča može se naći i u našoj emisiji. Posjetite stranice programa Obrtnik i partner i doznajte kako. Do iduće emisije, lijep pozdrav!